Vidimo se ovdje za 5 godina, koliko je to. Međutim, neprestano vrtio ideje u malom otoku, u velikom svijetu diplomaciji, stalno dodavao i natrag. Vidite, to je važno. Govorio je, a da nisam shvaćao zašto bi povratak u Preko bio bitan za njegovo mjesto u svijetu. U Preku je bio prvog dana rumu sa suprugom Janjom, s kojom je od 1962. godine stan, osim kada ih je razdvajala druga politika. U Preko i Zagreb ovoga ljeta došla su i djeca. Srđan Ivan, unuci Filip i Una, Luka, Marko, Ivan, znaka Tanja i prošlog ljeta Ana. Budimir Lončar bio je netko s kim sam godinama razgovarao, koga sam puno naučio. Slušao je i on, koji iz ljudi crpio snagu inspiracije, koji je u razgovorima s drugima preko drugih provjeravao što on misli o čemu razmišlja. Bili smo na vidu. Otočani su vrlo diskretni, govorio. Na otoku je veća distanca i diskrepancija do na vodu. Nijedno vozač.